Kroz emisiju uvijek smo vas vodili u razne klubove i škole nogometa, a nismo bježali od mogućnosti pokazati neki strani klub, naročito ako u njemu rade naši stručnjaci ili pak igraju neki igrači. Te sve 1860 München, iako trenutačno član Njemačke druge lige, jedan je od osnivača Bundeslige, a možemo se pohvaliti da u njemu imamo i trenera i igrača. To mi je prvi posao kao glavni trener. Cilj, filozofija kluba je da što više igrača afirmiramo za prvu momčad. Filip Tapalović, hrvatski je bivši reprezentativac s tri nastupa, rođen u njemačkom Gelsenkirchenu, a igrao je za Bochum, Schalke, München 1860, te zabilježio 8 nastupa za Rijeku 2008. godine, kada je prekinao igračku karijeru. Pratim ligu, znam ko je prvi, malo pratim reprezentaciju, ali vremenski ne dopuštam i vrijeme da toliko pratim. Filip je baš ovih dana nakon smjene u prvoj momčadi, nakon kadetskog trenera, postao pomoćni prve momčadi, za koju odlično nastupa naš Marin Tomasov. Evo da već 3 godine još malim, a nogoriš godinu dana. Naravno, igrati se, boriti i vidjeti što dalje. Cijene se u Njemačkoj naši dečki. Marin je standardan prvotimac koji se nakon Zadra i Hajduka odlično prilagodio Minhenu, a sada ima podršku i u novom pomoćnom treneru koji tvrdi da je Tomasov kapacitet za reprezentaciju. Misli igra u reprezentaciji, ali treba se izboriti prvo mjesto u klubu, igrati dobre sezono od igra da bi tak izbornik možda te pozvati. Niko te neće pozvati ko ne igraš i ko ne pružaš dobre partije. Na visokom nivou, veli naravno. U klubu se odlično radi, posložene su sve selekcije, a o uvjetima nećemo ni pričati. München je oduvijek bio poznato odredište naših ljudi, tako da ne možete proći ni kroz njihovu školu nogometa, a da ne sretnete nekog našeg. Plan je da ja iduće godine preuzimam juniore, znači u 19, to je plan, pa ćemo vidjeti kako će se dalje odvijati u klubu. Ja ću odraditi to, klub me zamolio da pomognem gore u prvoj momčari, jer sam bio ovdje igrač, to sam prihvatio. Radim sve što mogu napraviti dobro za klub. I za kraj, samo smo još zaboravili reći. Pozdravljam gledatelje emisije Sport nedjeljom.